Dobar dan ili možda dobro večer, draga publiko, cijenjeni gosti, članovi udruge Kolegium Hergešić, Odeon Zagreb, Tribine za kulturu i znanost. Čast mi je otvoriti 1305. tribinu udruge pod nazivom Ako sve zaboravim. A to je jedna divna pjesma gospodina Joze Krajinovića, našeg večerašnjeg gosta, pjesnika, književnika. Pozdravite ga jednim rečima. S nama je večeras i u glazbenom programu gospođa Biserka Stegnjaja. Evo, tko je gospodin Jozo Krajinović? Pjesnik rođen davne 1971. godine u Ljubuškom, u jednom malom nemirnom gradiću u zapadnoj Hercegovini. Djetinjstvo je proveo u tradicionalnoj i patrijarhalnoj hrvatskoj sredini, gdje su pravila ponašanja bila presudna za opstanak. Srednju školu kao strojarski tehničar završava 1989. godine u Ljubuškom. 1990. odlazi na odsluženje vojnog roka u JNA. Demokratske izbore prati kroz bodljikavu žicu vojarne u Puli. Uz malo sreće i pokoji problem, u ožujku 1991. pušten je na slobodu, pa se vraća u svoje rodno mjesto. U to vrijeme u zapadnoj Hercegovini traju pripreme za obranu domovine. Zatiče se u neizlaznoj situaciji. Pred njim je otvorena kušnja. Studirati i postati dezerter ili dati goli život na oltar domovine. Pošto pjesnici više slušaju srce nego razum, prevagnula je borba za domovinu. U proljeće 1991. godine postaje hrvatski dobrovoljac u Domovinskom ratu kao najstariji od trojice braće. Sljedeće godine u aktivnu obranu domovine uključuje se njegov srednji brat Mate, a godinu nakon toga i najmlađi brat Milan. Po završetku rata kao najstarije dijete u obitelji odlazi u Njemačku trbuhom za kruhom. Ubrzo postaje poduzetnik u zapadnoj Njemačkoj, te se nakon 4 godine vraća s početnim kapitalom u svoje rodno mjesto, da tamo sa stečenim iskustvom nastavi život i osnuje obitelj. Zbog obiteljskog nasljeđa nikakav radni odnos za njega u bivšoj Jugoslaviji nije bio moguć. Pa sama pomisao da sada ima domovinu budila je u njemu veliku nadu u uspjeh. Prvi mjeseci poduzetništva u Hercegovini dali su naslutiti da su karte podijeljene puno prije njegova rođenja. Bila je to nemilosrdna borba Davida i Golijata. Nakon 12 godina mukotrpnog rada i zalaganja počeli su se uviđati prvi rezultati. U svojoj domeni poslovanja ubrzo se svrstava među najkonkurentnije, ali biti konkurentan u društvu gdje su karte podijeljene postaje za njega opasno. Nižu se prijetnje od strane gradonačelnika i skupine oko njega da se narušava harmonija pljačke vlastitog naroda koju bi jedna privatna firma sa strane mogla ugroziti. Zbog južnjačkog temperamenta brzo ulazi u oštar sukob sa seoskim elitama Ljubuškog, kraja koji u to vrijeme još nema status grada. Zbog neizdržive situacije odlazi s obitelji u Zagreb i ostavlja prazno ognjište i sve planove za koje je živio i visao.
Gotovo 2 godine bori se s duhovima prošlosti. Teško se miri s činjenicom da je san o raju u svom rodnom kraju utopija. Teško podnosi činjenicu da je rođen u okruženju gdje se pitaju podobni, a ne sposobni. U Zagrebu nastavlja tamo gdje je stao u poduzetništvu, uvijek novi počeci ostavljaju tragove na njegovoj duši. Uvijek nova rađanja i umiranja. Na sreću, u novoj okolini znanje i upornost bili su presudni, pa njegova firma Optimus Lupus poput Feniksa ponovno se diže iz pepela i sigurnim koracima ide naprijed. 2013. godine, zbog krize na hrvatskom tržištu, otvara paralelnu firmu u Njemačkoj. Ponesen dobrim iskustvima u prethodnom periodu života dok je Njemačka bila moralna država, radi iz povjerenja prema tom narodu greške u nizu, razočaranja, poniženja i prevare koje je doživio u tom dijelu života ostavljaju posebno dubok trag u njegovom pjesničkom izražaju. Ponižen, prevaren, potrošen, vraća se u domovinu Hrvatsku, da još jednom udahne hrvatski zrak, da ga ugrije hrvatsko sunce i da mu noge dodirnu ono sveto hrvatsko tlo. Nekoliko puta u životu biti na dnu i na vrhu, za pjesnika je inspiracija, a za običnog čovjeka neizdrživa situacija. Sad ponovno živi i radi u Zagrebu i svijet gleda drugim očima. Divi se svakom danu što osvane, sretan je kad mu vjetar lice dotakne i bori se da drugima sa svojim iskustvom pomogne. Osim pjesništvom, bavi se i slikarstvom. Ostati bez teksta nakon ove biografije. Sada zaista želim čuti pjesnika da sam progovori o svojoj inspiraciji i svojim motivima. A prije toga gospođa Biserka Stegnjajak će nam prezentirati duhovnu glazbu. Dobro večer svima. Evo, posebno pozdravljam gospodina Kraljevića i sve vas koje vas uglavnom sve poznam. Evo, pjevat ćemo i zahvaliti Bogu na tako lijepom izjavi kako je Vesna nama krasno opisala gospodina Kraljevića. I zahvaliti Bogu za ovaj dan što smo se tu sreli, da nam bude lijepo. Eto. Zorja zori, dan se budi, svaka se duša življenju veseli. Sunce je boku, srcu je plam, hvala ti Bože za ovaj dan. Ti si naš Bog i Spasitelj, ti si naš Bog i prijatelj. Daruj nam ljubav, mir duše čiste, Isuse Hriste. Daruj nam ljubav, mir duše čiste, Isuse Hriste. Spušta se noć, tiho je sve, već mesec svetli i male zvezdice, anđeli s neba donose san. Hvala ti Bože za ovaj dan. Anđeli s neba donose san. Hvala ti Bože za ovaj dan. Ti si naš Bog i Spasitelj, ti si naš Bog i prijatelj. Daruj nam ljubav, mir duše čiste, Isuse Hriste. Daruj nam ljubav, mir duše čiste, Isuse Hriste.
ljubljena kraljice raja, utjeho naša sred zemskog vaja, uspjev anđeoski, čuj pozdrav mio, zdravo Marijo, zdravo Marijo. Uspjev anđeoski, čuj pozdrav mio, zdravo Marijo, zdravo Marijo. Djevo presveta, vodi me brani, budi mi nada, budi mi spas. Ako me ljubav ne prati tvoja, u minut, majko, duša će moja. Ako me ljubav ne prati tvoja, u minut, majko, duša će moja. Naš cijenjeni gost član je društva hrvatskih književnika Herceg Bosne. Član je Hrvatskog književnog društva Napredak i Hrvatskog književnog društva Sveti Jeronim. Njegova objavljena djela su Pjesme za dušu, koje ćemo večeras čuti, Moja korona i ja, vrlo zanimljiva novela i 2 kratke priče, i prvi katolički roman Vani pada snijeg. U tom romanu na početku je dio jedne pjesme, a ona glasi: O Bože moj, ako mi je suđeno da razum izgubim, da sve zaboravim, ja te samo jedno molim. Ti budi zadnja riječ sa mojih usana, zadnja molitva u mojim grudima, zadnja ljubav srcu ranjenom. Dajem riječ gospodinu Josipu. Dragi prijatelji, ja se nadam da vam neće biti dosadan. Ja nisam raspored napravio jer nisam čovjek koji voli raspored, zato ću vam večeras prezentirati pjesme kako mi koja dođe. U biti, nama pjesnicima je teško izabrati pjesmu. Svaka je pjesma poput mog djeteta. Svaku jednako volim, svaka je iznikla iz neke rane. Znači, nema tu pjesme koja je slučajno došla, koja je tek tako pored mene prošla. Svaka ona ima povijest i dubinu i težinu. Ja ću nasumice vam čitati, možda ću i za svaku pjesmu napraviti neki uvod, pošto se ta sad i bliži dan Svi sveti. U Zagrebu smo, ja ću vam prvo pročitati Mirogoj. Zanimljiva je pjesma. Puno više pišem pjesme nego romane iz razloga, drago mi je što mogu na jednome listu papira ispričati priču. To se samo može u pjesmi. Drago mi je, bit ću malo sebičan, što neka se sve ne skuži istog trenutka, jer ja pišem i 3. dimenziju. Znači, pišem u duhovnu dimenziju i nekad ljudi koji nisu duhovno na tom nivou neće shvatiti poruku. Ali ja se nadam iskreno da ćete vi svi na tom 3. biti nivou, kaže Mirogoj. 1000 svijeća kao jedna gore. 1000 svijeća isto govore, 1000 srdaca u molitvi stoje. Za svoje se mole da im bude bolje. U tišini šapuću dok se misli roje, sjećanja im prolaze dok na putu stoje, šumarak se nadvije usred pusta polja, 2 se svijeta sastala iznad Mirogoja. Kroz suze se spominju bez ijedne riječi. Suzama će reći tko je bio veći i odlaze tako oko pola noći,
svatko svojoj kući, drugi u grob leći. Gore svijeće i dalje da razbiju tamu, groblje sliči na nebo u tom svetom danu, miješaju se mirisi i svijeća i cvijeća, miro koje je poseban, na raj posjeća. Hoda malo uzbrdo, sve više cvijeća. Nekud vode putevi od tog silnog cvijeća, sve više svjetla što sam bliže kraju, sve sam bliže križu i njegovom sjaju. Bože, Oče, znam da gledaš sa svojih visina, sve su oči uprte u tvojega Sina, svi su boli donijeli do njegova križa, svi se boje groba, trula je to kiša, došla sve i djeca, oni se ne boje. Griju male ručice od svjetlosti tvoje, noć se spušta duboka, a zima je vanja. Odoh poći u svoj dom. Odoh poći u svoj dom. Možeš poći ti sa mnom. Ja inače volim sa djecom doći na Mirogoj, da osjetim taj ugođaj, da osjetim tu toplinu. Činjenica je da se mi samo jednog dana spominjemo mrtvi. Činjenica je da mi samo jednog dana osjetimo da smo prolazni. Jednog dana smo svi maleni, skromni, niski, beznačajni i nažalost sutra opet po starome. Ali ajde, to je naša prolaznost, tu mi nećemo ništa moći napraviti. Idem redom, znači, u zadnje 2-3 godine imali smo tu pandemiju, ja sam sa njom i nisam nešto slagao, ali pjesniku reći da mu treba slobodu odnijeti, to je isto kao da ga želiš i ubiti. I ja sam u toj ljutnji, kad mi neko kaže da ne smije njima zaći iz kuće, napisao jednu pjesmu koja se zove Nije mi do života života jedini. Nije mi do života života jedini, prijatelji stari u rupe se sakrili, nema tu sreće vjeruj, neki crni oblaci nebo sakrili. Korona, kažu ti časni stožari, poput pošasti u vladi zasjeli, nema križa na našoj katedrali, sve brave prazne, ključevi nestali. Nije mi do života života jedini, pijem sa stolom bez svoje ljubavi, svi danas odreda glumci postali, maske na licima tužni svatavi. Strah se širi kroz kapljicu rose, tu glupu gripu glupi raznose, subima škripe pune vreće nose. Prišao sam blizu, 2 metra prose. Nije mi do života života jedini, neću da te živim u ovoj truloj pećini, rođen sam po zvijezdama nebeskoga svoga, rođen sam da živim, a život je sloboda. Teško je pjesnika za rod. Možeš mi tijelo utamčit, možeš mi reći da ne izlazim, ali dok je god duh slobodan, ja ću lutat odavde do neba. Neke su pjesme tužne, neke neobične. Jednom trenutku moja sestra Brezankinja kaže: daj, brate, napiši neku ljubavnu pjesmu, pa sve su ti tužne. I ja se naljutim i stvarno napišem pjesmu i zaboravim se napisao. Ja je audio snimim i prolazi pola godine, ja sam ovoj kćeri biram koju ćemo pustiti na YouTube uredak i ona kaže: tata, čija ti je ovo pjesma? Ovo sine, pa ne znam. Kad volim tvoj glas, ja samo gledam moj glas. Znači, u ljutnji za 20 minuta sam napisao pjesmu. Pjesma se zove Dođe mi da napišem pjesmu. Doslovno sam uzeo naslov, neko kako je ljutnja tekla. Ja kažem: dođe mi da napišem pjesmu na komadiću staroga papira. Iz pera krv da poteče, da tajna postane živa. Dođe mi da šapućem tvoje ime na papiru koji tajne skriva, da ljubav manje boli, jer srcu mi ne da mira. Dođe mi da napišem pjesmu koju niko čutki neće, tihu kao što rijeka tiho teče, poput lišća sa naše breze. Dođe mi da vrisne, jer znam papir će reći svima, a ja bi samo htio da nježnije riječi bira. Dođe mi pa prođe, ta ludost me nervira, pjesma bi mogla da oda sve ono što godinama skriva.
dođe mi da napišem malu pjesmu, malu na pola lista papira, da napišem ljubavi moja. I tu pero da stane, jer nema više papira. Ja ću izvlačiti kako koja dođe. Moji se nisu složili sa zadnjom strofom. Ali dobro, ne bi ja bio pjesnika, vi se svi sa mnom slagali. Pjesma se zove Noćas. Noćas bi mogao napisati tako tužne stihove. Noćas bi trebao otvoriti sve komore. Noćas ću sanjati da si još uvijek uz mene. Noćas ću željeti živjeti samo za tebe. Noćas će mjesec posuti po rijeci srebrne vage. Noćas ću pisati zlatne stihove samo za tebe. Noćas će vjetar šaputati moje strahove. Rosa jutarnja plakat će niz tvoje prozore. Noćas, još samo noćas. Otvorit ću srce za tebe. Pustit ću rane neka zabole. A onda ću otići pod ruke. Normalno da se nisu složili sa mnom, ali tako je se rimalo, nisam mogla drugačije. Pošto sam pjesnik koji ima širokopus, piše i domoljubne, i za djecu, i socijalne, i romantične pjesme. Evo, uzet ću sad jedno socijalno, meni je to kad djetete ostalo duboko urezano sjećanju. Pošto sam rođen u ruralnoj sredini u jednom selu, teško je bilo biti težak, teško je biti seljak, teško je biti radnik u to vrijeme. I sjećam se pokojnjeg tate kako bi došao kući, mama stavi večeru, a on zaspio do bara. Meni je to bilo zanimljivo, znači ne znam da li ga žalija što nije večera ili ga žalija što je se to komorija. Pjesma se zove Zaspao je tata. Podne već je prošlo, dok sunce još prži, podiže pogled da izmjeri vrijeme. Brda su daleko, sad ga meni drži. Koje nam uklecaju, crvenom tjene. Uspinje se polako kroz litice strme, krivudava cesta sada kući vodi, još komadić puta pa će doma stići. Noge su mu teške, sa mukom se bori. Stigao je nebo, stigao je doma, još se nebo plavi. Noć se brzo spušta, stigao je stari, večera na stolu polako se hladi, nema snage jesti, dok ga gleda mati. Teško mi ga gledat u toj polutami, pokraj mene sjedi, ostali smo sami. Ispod naborena pčela brište snojno vječe, ljulja se za stolom sa plamenom svijeće. Plamen svijeće žmiri, dok noć gluha pada, podvio je ruke da glavu umiri, umorno mu tijelo preko stola pada. Svijeće, plamen gasne, zaspao je tata. Kako koja dođe? Ovako. Ja sam danas 11 sati gostovao na televiziji vezano za ovaj zdravstveni odgoj, pa sam jednu teoriju moju rekao. Ja kažem ovako, raspravljamo od muškom moralu, ali ajmo reći istinu, gdje leži podloga muškog morala? Na supruzi i na majci. Kad dva ta stupa padnu, muškarac propada. Znači, žene su nosioci morala. Zato je za mene moja mama bila svetinja. Ja ću vam pročitati, najradije to ne bi čitam, ali pričat od mame nije baš jednostavno, pogotovo nama pjesnicama. Ima jedno srce drugačije od drugih, zaraslo u trnje od tih silnih rana i ranjeno kuca za sve moje boli. Takvo srce ima samo moja mama. U njemu su boli od prvoga dana, od kada sam rođen pa do sudnjih dana, sve što mene boli, njega boli više. Na maminom srcu cijela povijest piše. Svako srce kuca zato što je živo, a mamino stane da bi tiše bilo.
tek da bolje vidi šta na mome piše, pa da opet može za mnom da uzdiše. Suzama da hrani cijeloga života. Plače kad je sretno, gdje je tu ljepota. Plače kad je tužno i kada ga boli, vješto skriva boli i svakoga boli. Ima jedno srce drugačije od drugih, a Bog ga je dao čak i svojoj majci, tako malo srce da toliko ljubi. Tako srce može imati samo mati. Pošto sam branitelj, biti branitelj, dobrovoljac, nije mala stvar, bar u mojim mislima, u mojim grudima, ali razočaranje je veliko. Ako uzmete sudbina svakog čovjeka, što god više Hrvatsko voliš, to će te više voljeti, to će se više razočarati. Ja sam sa 18 godina ošao u rat, 18,5, ja sam se u to vrijeme u Hrvatsku zaljubio. Kao mladić što se zaljubi u djevojku, ja sam sanjao Hrvatsku puno ljepšu, puno bolju, savršeno. I normalno da sam se razočarao. Ne ja, nego mnogi moji prijatelji. Zato sam napisao jednu pjesmu Uzalud sam svoju mladost dao. Pjesma je tužna, pjesma je žalosna, posvećena je svim braniteljima, pogotovo onima koji se nisu snašli u životu. Hvala Bogu, ja sam se poslije rata i oženio, i imam djecu, imam firmu, imam obitelj, imam masu prijatelja. Ali imam i prijatelje koji nemaju nikoga. Apsolutno nikoga. Sami su, ova pjesma posvećena njima. Sjedim za stolom prepunim tuge. Čaša se žući po meni prolijeva. Gorko se vino i slavne suze miješaju sa okusom pelena. Duša mi vapi k tebi, Bože, a znam da nemam pravo izbora. Znoj mi hladan povrh kože, ruke mi vrte, savjest nemira. Sjedim za stolom, čaša se boli prolijeva. Živim sa bolom dok drugi u tebi uživa. Oči mi teške, svjetlost na svijeće omara. Da krenem doma, nema tamo nikoga. Domovino još te sanjam u svojim snovima. Još u mene čežnju budi spomen tvoga imena. Oprosti me, nemam snage. Nema nigdje nikoga. Samo bol i samo rane postadoše mi baštinu. Uzalud sam svoju mladost dao. Zbog te žrtve sad mi život sudi. I jedino me tvoja ljubav domovino ljubi. Kada odem, ti me sakri među svoje grudi. Tako je došla po redu, oprosti me. Žalosna, ali istinita priča. Ja neću spominjati ode likove, a reći vam samo jedno. Pjesma je trebala biti naručena. Radi se od gospođi čije je dijete napravilo samoubojstvo, jer je kroz vrijeme školovanja upalo u raje tih zlih ljudi koji su ga kamatarili. Vjerovatno je za njih nosija travu, drogu ili ne znam šta u školi. Na kraju se dug popeo 1000 maraka, a 1000 maraka za jedno dijete je bio velik teret i kad je završio srednju školu, oni su taj dug stalno povećavali, ne znam kojom matematikom, uglavnom je njima uvijek bio dužan, koliko god platio uvijek je bio dužan i došli su do te situacije da je on odlučio da pobjegne u Njemačku. I oni su ga tamo zvali i prijetili su mu sa mamom i sa sestrom i on je odlučio da napravi samoubojstvo. Njegova mama je tražila da napišem pjesmu, ja sam bio tako revoltiran, tako ljut, ja sam rekao, ja ću se radije osvijetiti nego pjesmu napisati. I jedan sam danima sedija i pokuša šta napisati, kako utješiti ranjenu ženu. I tada sam rekao, duša moja, ako mi ne pomogneš, ja to sam ne mogu. Mi znamo vjernici šta znači kad neko sam sebe oduzme život, vrata su raja zatvorena, dalje ne mereš. I tada mi je pala jedna neobična ideja na pamet. U biti, šta su ključevi raja? Pišem u prvom licu kao da se sin obraća majci.
stojim pred vratima raja. Ranjeno srce u ruci nosim i tvoje krvavi vidio sam, mama. Zajedno sa mnom ljubav prosiš, tog jednog grijeha mladosti moje, zla kov me slela na jednoj nozi, htio sam pobjeći na drugu stranu, kasno sam shvatio da nema pomoći. Mladost sam svoju poklonio njima, ljudima bez duše, našim lihvarima, osmijehe sam svoja suzama pokriva, svu njihovu djecu prozva prokletima. Oprosti, mama, prijatelji su me. Prijatelji bi svima naročito tebi. Oprosti, mama, otišao sam rano, da zaštitim tebe i brata sam. Oprosti mi, mama, tvoj sin te moli. Toliko te volim da se za te molim. Pred vratima ljubavi već danima stoji. Htio bih da uđe od ljubavi gori. Još uvijek stojim pred vratima raja. U ruci mi srce što me s tobom spaja. Oprosti im, mama, ozarena lica. Oprosti zbog mene, to je ulaznica. Da on uđe je mama da oprosti. Čudan je ovaj svijet u kojem se mi nalazimo. Ajmo uzet ćemo ovu pjesmu. Gospođa Vesna pročitala jedan dio moje biografije, a moja biografija ne bi mogla stati na 6 stranica. Ja prije 20 godina kao poduzetnik 4 puta mi zabrane raditi. Još su mi rekli da su karte podijeljene prije mog rođenja. Da ne mogu dobiti nijedan posao. Žalostno. Ja koji sam prošla sa dvojicom braće cijeli dan. I ja sad, da ne bi bilo nereda, uzmem ženu, djecu i odselit ću iz mog rodnog kraja Ljubuškoga, napustiti ognjište koje me odgojilo, grijalo, mama je pokojna, već umrla poslije rata i sad ja pokušavam reći tati, vratit ću se tata. Lažem, otići u Zagreb, vidit ću kakva je dole situacija pa ću se vratiti. A u dubini duše znam da lažem, spakova sam stvari, selimo i ja, žena i djeca. I ja sa njim pokušavam da se oprostim u kući. On ustaje, ne bi me još zagrlija. Ide vani sa menom, prati me cijelo dvorište, što me duže prati, meni sve teže. Vidi on da nešto nije u redu i isprati me na ulicu i zagrli me. Poslije 6 mjeseci je ćaća umra, jer ga nikad više nisam vidio. To je sudbina većine nas Hrvata. Većina je iz Zagreba otišla u Njemačku, kad se vrate se samo na sahranu. A ja sam rekao, vratit ću se tata. Rekao sam, vratit ću se tata. Lagao sam da ga manje boli. Zagrli me ko da gubi sina. Još me grli u mislima mojim. Još mi stoje ruke oko vrata. Čujem kako nešto tiho zbori. Daleko sam od našega grada. Tate nema, ja suze ronim. Rekao sam, vratit ću se tata. Vlažan obraz još mi rumen gori. Da se vratim uzalud je sada. Tate nema na stazama mojim. Hladna zemlja pod nogama mojim. Sunce hladno tek na nebu stoji. Samo ljubav u grudima gori da se vratim gdje me majka poji. Prokleta je ova tuđa njiva. Sve što rodi prepuno je boli. Bože, meni treba ljubav, ona silna. Ja sam Bože Hrvat, tek za ljubav molim. Sad vam kažem, vratit ću se svim. Vratit ću se da nas više ima, vratit ću se radi moga sina. To movinu zvaću majkom, kada druge nima. Ajde da smanjimo emocije, pročitat ću jednu pjesmu, ona je u toj 3. razini, a radi se ipak od prirode, ali nama pjesnicima je i priroda živa. Meni je sve živo, meni je drvo živo, meni je kamen. Ja kad sjednem na ovu stolicu kažem, oprosti, znam da sam težak, ali neće dugo sjediti. Znači, meni nema stvari koja nije živa. Ulična svjetika.
Sunce je zašlo sa svojim sjajem. Gospodar noći sada je tama. Na jednom stupu tek mala iskra cijeljeći noći borit se sama. Ta mala iskra u gustoj tami pružat će sigurnost djece vani, spajat će sjene zaljubljene, čekat će nijemo da prođe vrijeme. Put pokazuje slijepcu kroz noć, tiha i blaga kraj puta stoji, blago se nagnula na prolaznike. Zar nitko ne vidi da postoji? Ulična svjetlika svijetli u noć. Puno je nekog ponosa i žara, svijetli da razbije mračnu noć, svojom toplinom leptire spaja. Sa zvonika se čuje tihi gong, ponoć je prošla, selo spava. Sve su se stjene sakrile u noć, ostala je sama svjetiljka mala. Hladna joj zima stiže, hladna je zima steže u struku. Sporo joj prolaze samoj sati, iskra joj blijedi u toplome oku. Oh, kako bi rado pošla spati. Zvuci pijetlova paraju noć. Horizont plamti od munje i groma. Još samo malo drhti od bola. Još samo malo i doći će zora. Svjetiljka je poput ljudi koji svijetluje. Svi mi znamo da nema ulične rasvjete svako metar, svako 50 metara, to je dovoljno. Dovoljno je svako 50 metara da putnik put vidi, da ne zaluta. Neka se pitamo zašto je naš svijet i zašto su ljudi takvi kakvi jesu. Zašto imamo tako malo dobri, a puno onih, što bi ja rekao, pogani. A stvar je u tome što su ti dobri ko svjetiljke, one su raspoređene da svijetluje, da ovi što lutaju ne zalutaju. I ona je umorna, jer dugo stoji tako upaljena, a nikako da dođe zora. Pogotovo nama Hrvatima, nama cijelu godinu zima, nama nikad proljeće da snage. Priču sad na jednu malo drugačiju kategoriju pjesama. Pjesma se zove Zašto si sjela na moje mjesto. Možda malo provokativna, ali opet kažem, ja pišem kako mi dođe. Kad me naljute da su pjesme takve kakve jesu, kad me vole da pišem ljubavne, kad me mrze da se ja njima osvijetim. Pišem kako inspiracija dođe. Zašto si sjela na moje mjesto? Da li možeš da piješ iz moje čaše? Pelin je gorak, a vino je slatko. Samo ga suze na trenu blaže. Zašto i zašto nije mi jasno? Želiš da osjetiš moju tugu? Zar tvoja tuga nema dugu? Zar misliš da moja manje peče? Zašto bih htjela u moju kožu? Da osjetiš bilo duše moje? Zar se ne plašiš tamo duboko? Šta će ti reći srce moje? Zašto me pratiš tiho niz cestu? Zašto slijediš tragove moje? Put kamo ja idem, put je dalek, a ti nemaš cipare moje. Zašto odlazim, ne mogu ti reći. Nije da bježim jer ne mogu pobjeći. Ja samo tonem i nemam mi pomoći. Zaboravi me noćas, još ove noći. Htjela sam vam reći da sam ja mama čiji je sin sa 18,5 godina isto otišao na ratište. Hvala Bogu sve vratila, ali ima svašta. I kad sam čula, kad ste vi bili, onda sam se svega sjetila i kako je to bilo za mamu vašu. Mislim, to je nešto što samo mama može osjetiti kad joj dijete ode pod pušku bez riječi, ostavio posao, sve lijepo doma, toplo, nikoga nije zvao i ode kao dragovoljac i ode u Bosnu. Pazite, nas smo tvojica braće,
Postoje rane vidljive i nevidljive. Moja mama umrla pred kraj rata od nevidljivih rana. Čekala kad će se na to Da, nasvati. pa srce je Znači, sigurno. i je od srca je umrla. Znači, to ti je tuga golema. Ona je preživjela onaj rat i svi su pobijeni iz moje loze stariji od 9 godina. I mama je vjerovatno mislila da niko od nas neće preživjeti. Moj sin mlađi od 25. Vi ste 71. A on je 73. No. Mislim, dete ili dete, kada vam... Pa mislim, dijete, meni da, je da, on dijete djece. i on je meni i sad dijete, makar ima Da. 50. Da malo zaboravimo na ovo, idemo u čast naše lijepe Hrvatske pjevati njoj. Eto, čuli smo puno lijepih tekstova, pa ćemo tako. Pjevat ću ti pjesmu, zemljo moja, ova će ti pjesma reći sve. Rodila sam tebi sina, isto ko što od davnina, rađale su majke za tebe. Reći ću mu jednom kad poraste, to je tvoja zemlja i tvoj dom. Modro more maslinici, zlatno klasje u ravnici, ostaće za uvijek u oku tvom. Dajem ti srce, zemljo moja, i bit ću s tobom u dobru i u zlu. Nema te sile da mi te uzme, ja bit ću s tobom, ostaću tu. Dajem ti život, zemljo moja, i bit ću s tobom u dobru i u zlu. Podijelit s tobom sreću i tugu, Bog neka čuva moju Hrvatsku. Usne moje krunicu dok mole, naši stari odlaze na put. Dok sa crkve zvona zvone, igraju se djeca nova, što iza nas ostati će tu. Dajem ti srce, zemljo moja, i bit ću s tobom u dobru i u zlu. Nema te sile da mi te uzme, ja bit ću s tobom, ostaću tu. Dajem ti život, zemljo moja, i bit ću s tobom u dobru i u zlu. Podijelit s tobom sreću i tugu, Bog neka čuva moju Hrvatsku. Podijelit s tobom sreću i tugu, Bog neka čuva moju Hrvatsku. Ovo ima jedna lijepa isto o ljudima koji su otišli u inozemstvo, pa kad su se vratili vidjeli su da ipak doma najljepše. Otišla, otišla sam znala u svet, na kraju se vrnula puna briga i let. Skrivečki, skrivečki sem došla nazaj, u selo mi drago, u rodni moj kraj. Nigdar već, nigdar mene bude tam, i koliko sam zgubila, vre dobro ja znam. Skrivečki, skrivečki sem došla nazaj, u selo mi drago, u hrvatski kraj. Nigdar već, nigdar mene bude tam, i koliko sam zgubila, vre dobro ja znam. Skrivečki, skrivečki sem došla nazaj, u selo mi drago, u hrvatski kraj.
je bila promocija ove prve knjige Pjesme za dušu, možda svega par dana prije toga ja dolazim umoran sa posla, još u radnoj odjeći. Tako padne na leđa umoran i dolazi moja kćer i kaže, tata, a ti nisi napisao mene pjesmu. Ja mi, sine, jesam. Ima jedna pjesma, sine moj. Inače, mi koji smo na jugu rođeni, mi i žensku djecu zovemo sine. To je ono, nama, jer čak i u Bibliji piše, ako te zovem sine, da si baštenik u svemu sa mnom. I ja veli, sine, jesam, nisi, to se ti sinu napisa, bratu njezno nisi me. I dobro, ja evo sad ću tebi napisati pjesmu. I ja sklopljeni očiju nisam znao da me snima i počnem govoriti. Sad ću vam pročitati, znači, pjesmu koju sam napisao kasnije u drugoj knjizi, ali bitno je ono kako je nastala. Još ona meni kaže, tata, pa ja prva slušam tvoje pjesme. Pa ja sam tu kad ti napišeš, ja prva čitam tvoje pjesme. Ja kažem, pjesma se zove, znači, tebi moj vjerni slušatelju. Tebi koja moje misli pratiš u tišini i moje stihove prostireš po podu, tebi nježne riječi biram, da ti duša mirno sniva. Tebi koja čitaš moje misli i nosiš moju bol u sebi, tebi ovu pjesmu pišem da ostavi trag u tebi. Tebi koja povijest pamtiš, ostavljam zalog u baštinu, da me jednog dana pamtiš kad otplovim u tišinu. Tebi koja moja slova pratiš, tebi koja zarez pamtiš, tebi kojoj ja se divim, sve ostavljam, sve poklanjam. Tebi koja prva čitaš moje pjesme u tišini, kroz pjesmu ti kažem hvala, kćeri moja srećo mala. Još ćemo u Bibliji naći tamo tragove kako Isus štiti udovice, kako su one najmanje zaštićene. Ja, pošto sam rođen u Zapadnoj Hercegovini, mislio sam da je običaj da žene nosio crninu. Sve su nosile crno. Ja kao dijete nisam znao da su sve udovice. Ja kao dijete nisam znao da su svi muževi pobijani. Ali gledao sam patnju i gledao sam križ kakav nose. I jednom sam osjetio da moram njima ostaviti jednu pjesmu u baštinu. Udovica se zove pjesma. Nadvila se gusta žalost ispod trošna krova, a u sobi cvijeća titra ponoć je do pola. Umorni se prsti žure da sastave ruho, a ujutro hladna zima bore se sa mukom. U kutu su djeca sama, skupila ih zima, pokrila i mama dekom, to je sve što ima. Polako se gasi svijeća, sve je manje žara, polako se sprema, prileću udovica stara. Teška je ova noć, još tužnija zora, kako sutra s djestvom sjesti, a nemaju što jesti. Zavuko se vjetar tiho ispod frujih vrata, da utješi palu ženu bar na pola sata. Skupili se anđeli oko starog stola, da naprave raspored tko što radit mora. Svaka zora borba nova, svaka noć u tami, vrijeme teče, rana peče, ostali su sami. Samo Bog je na njihovoj strani. Ja sam kriv za sve. Tako se pjesma zove, a trebala je u biti da se zove Cijena raja. Meni su kad su lektorirali ovu pjesmu na kraju rekli, ne treba pisati pepeo pospite po raju, već pepeo pospite po kraju, jer uopće nisu razumjeli težinu pjesme. Ja sam kriv za sve. Ne tražite krivce druge, ja ću nositi sve. Ne plačite zbog moje tuge. Meni sudite za sve. Spreman sam trpjeti za druge, u okove stavite me, da nestane na godine duge. Vi što teret nosite, vi što kruha prosite, skinite svoje probleme i stavite na moje breme. Svu bol, sve vaše rane stavite na moje rame, svu patnju duše tvoje opraće suze moje.
Ja sam kriv za sve. Recite svima da znaju. U vatri spalite me, ali pepeo pustite po raju. Kažu da je pjesniku nužna bol da bi došlo do inspiracije. Ali mnoge stvari su neobične. Znači, ja sam zbog nekakvih okolnosti, sad ne znam jesam ja u pravu, nisam u pravu, ali za vrijeme korone došao u situaciju da sam na neki 14 dana izgubio 27 kila i došao do kliničke smrti. Vidio sam vlastiti pokop, vidio sam kako me pokopavaju, to možete naći u mojoj knjigi Moja korona i ja, ali je zanimljivo da sam ja par mjeseci prije toga dobio inspiraciju i napisao sam pjesmu O Bože moj. Ona je bila uvod u moju patnju, a ja u biti nisam znao što me čeka. Znači ja sam pisao doslovno svoju budućnost, šta me sve čeka u sljedeće 2-3 mjeseca. Znači, dočitat ću vam pjesmu je puna emocija. O Bože moj, naslonjen na stubac sudbine, ljuljam se kao trska na vjetru, nemam snage glavu da podigne, strah me ponora koji ponjere. Oslonjen na ljude oko sebe, propadam kao lišće jesenje, gaze me kao travu jutarnju, dok sunce skriva zrake od mene. Ja sam poput lađe koju more razdire, jedra mi lome vjetrovi s pučine, žedan sam na vodi od žeđi umire. O, kako sam samo slab bez tebe, Gospodine. Putevi su moji od suhe prašine, svi se nekako u krug pretvore, htio bih s kruga, ali ne ide. O, kako sam samo izgubljen bez tebe, Gospodine. O Bože moj, evo ruke podižem, prime me za ruku da vjetar nestane, zagrli me čvrsto da ne propadnem, budi stupac moj da ne posustane. Kad idem redom, ima jedan red, a ovdje sad s vama ima red, znači ta je pjesma bila prije moje kušnje i poslije toga, kad sam izlazio iz bolnice, bila su to teška vremena, ja sam za sebe ostavio i dobre i loše osjećaje, ali me je to pročistilo. Jedino što sam u bolnici u toj situaciji, kako sam se zatika zaboravio kako se diše, kako se misli, kako se hoda, on sam bio izgašan. Trebalo mi je 6 mjeseci da držim olovku u ruci, jer sam toliko bio nemoćan. Najgore mi od svega što sam bio izgubio dar pisanja. I rekao sam, mozak mi oštećen, više nikad neću pisati. I to mi je ono bilo najteže, jer nama pjesnicima je u biti mozak sve. I ovi stikovi su što su vama tu izvješeni s prednje strane, znači, to je znači duboki moj jecaj da ja kažem, Bože, ako sve zaboravim, nek samo Tvoje ime bude zadnje na mojim usnama. Poslije 6 mjeseci toliko se gomilala u meni da sam napisao prvi put poslije te, ajmo reći, pauze u 6-7 mjeseci pjesmu koja se zove Ima jedno mjesto duboko u meni. Vjerovatno svi mi imamo to pjesmu, samo sam ga ja upisao. Ima jedno mjesto skriveno u meni. Bit će da mi duša tamo negdje sanja, skriveno od ljudi, od kazaljke sata, skriveno od mraka, od teških koraka. Ima jedno mjesto duboko u meni, tamo gdje se nebo sa dolinom spaja, gdje se vjetri zapliću u kosi, tamo gdje ne boli niti jedna rana. Ima jedno mjesto poput malog raja, stvoreno za mene i za Boga moga, stvoreno za vječnost nakon teških dana. Skriveno, ali znano samo meni dano. Ima jedno mjesto gdje šapuću breze. Dok ih vjetar u tišini spaja i cvrkuću ptice i miriše cvijeće i pucaju žice što nam vežu živce. Ima jedno mjesto samo meni znano.
Samo meni znamo, svim drugima strano, u njemu mi duša plaha razdragana, ko da vječno sluti nakon teških dana. Ima jedno mjesto puku nepoznato. Ja ga ne bih dao za sva blaga svijeta, u njemu je radost, u njemu je svijeta, u njemu su svjetla od drugoga svijeta. Ima jedno mjesto, vjerujte mi ljudi, gdje se kamen voli, gdje na nebo sudi, skriveno u grudi, skriveno čudi, sa zebnjom mu prilazi, a se sretan budi. Hoću li izdržati? Pitanje koje mi svaki dan sebi postavljamo. Nisam ja u tom izuzetak. Uvijek je taj strah veći od nade i uvijek propadamo i uvijek se dižemo i nikako da shvatimo da nećemo propast. Ali ostane to vječno pitanje hoćemo izdržati. I ja sam tu u par stroha napravio neki redoslijed šta nas najviše lomi. I na kraju je naravno začet, hoću li izdržati. Kad oslabi vjera moja, kad mi slaba bude volja, a daleko ruka tvoja. Hoću li izdržati kad se oblak sivi spusti, kad putevi budu uski, a noge mi umorne. Hoću li izdržati kad mi križ niz rame klizne, a slaba mi duša vrisne, smiluj me se, Bože moj. Hoću li izdržati zadnji dio puta mogra, zadnju suzu suha oka, kako Bože sakriti. Hoću li izdržati kad mi srce prepolove, kad ne bude više moje za koga će kucati. Hoću li izdržati, sve je tebi Bože znano, ali je slugi tvome strano svu bol svijeta nositi. Pošto sam ja rođen nadomak Međugorja. Taj osjećaj, ta blizina Gospina nas cijeli život prati. Tako da ću vam pročitati i jednu pjesmu. Radi se ne o muškom licu, već o ženskom licu, znači zato da vas ne iznenadi način na koji to čitam. U biti, ja sam gledajući i moje bližnje i njihove osjećaje vidija i procijenija i da sam na taj način složio stihom. Znači, Gospe moja, doći ću ti Gospe Bosa, prije zore, prije dana, ne to nego sunce grane da zacijeliš moje rane. Doći ću ti Gospe moja, velika je tuga moja u samoći još i gora, samo majci mogu reći. Doći ću ti Gospe sama, kao zvijezda blijeda mala, dok još rosa cvijeće budi da otvorim svoje grudi. Doći ću ti kao dijete, Gospe moja majko mila, svojim plaštom zakrili me, svojom suzom ohrabri me. Doći ću ti puna rana, tako slaba rastrgana u svitanje novog dana, uplakana. Doći ću ti Gospe Bosa, po kamenu i po drači, samo tebi mogu reći zašto moja duša pati u svitanje zore rane prije nego sunce grane. Sad da je tu moja supruga, ona bi se naljutila jer sam joj 4 pjesme napisao i to je valjda pod licencom ne bi smio čitati. Ali ja ću vam pročitati Oči boje kestena. Bravo. O glavo luda kestena njena, to miris širi ljepota njena, dok vjetar mrsi uvojke njene, oči joj svijetle kao sirene. Zbog tuge ko se boje kestena, hladna me zima na jesen posjeća, te tople oči kao u laneta, tople mi snijeg pod nogama, dok diše. Nešto me steže u grudima,
Hladan je zrak od sumraka, a meni snovi na rukama tek što je prošla luda. Mjeseče ti ludo nebeska. Ti nemaš tu bol u grudima, i ti misliš što vjetar podriva, da nije znati što osjeća. Da je topli pogled me prožima, ljepota je to neopisiva. Srce čas kuca, pa ne kuca, vatra što gori, a ne izgara. Noć je došla do izmaka, a u meni tinja još žerava, miris se širi kestena, dok zora noć ne potjera. Da. Pjesmu sam ovu pisao, molitva nerođenog djeteta, prije 4-5-6 godina, pošto sam i ja osjetio što to znači kad si slab, tjelesno koliko si duhovno jak. I kad opet ko budala ojačaš, vjera pada, kopni, nestaje. Ne kaže naš džabe narod, kaže sila Boga nema. Nažalost, čovjeka je zdrav, potpuno zdrav, njemu tada Bog ne treba. Nažalost, svi smo mi takvi. Ali onog trenutka kad padnemo, tada tek osjetimo, tada nam treba, i ja sad razmišljam, zar ima veće molitve od molitve nerođenog djeteta. Znači on nikakvu snagu nema, sva njegova molitva je u vjeri. Ja sad zamišljam doslovno kako dijete priča sa majkom u utrobi majcima. Mama, mama, znam da čuješ moje riječi. Ja sam, mama, ispod tvoga srca kleči. Sklopljene mi ruke mame, umorne mi usnu pale. Sanjala sam da sam sama, da ne želiš biti s nama. Ti ne vidiš moj osmijeh i ne gledaš moje suze, ali osjetiš moje srce kako ispod tvoga tuče. Ti što kažu da me nema, da sam izvor svih problema, lašu mama, lašu njima, mrtva su je srca svima. Mama, ja te molim, imam srce da te volim, imam ruke da te grlim, daj me rodi, ja te molim. Kroz vene ti suze šaljem, kad ih sretneš da se kaješ, što ne želiš da ja živim, da se i ja svijetu divim. Molim te, mama, ne daj me, ja znam da voliš me, ja pričam sa tvojim srcem sama i ono me voli, vjeruj mi, mama. Ovu ću pjesmu pročitat, ali ne mogu uvod radit da se ne bi neki naši prozvali. Ali kad bude ovako, da mogu. Pacnja je moja teža od mene. Noge mi teške, misli me more. Život mi teče kroz mrtve vene i smrt se plaši žalosti moje. Suze na suzi, a srce u tuzi, da mogu vratio bi vrijeme, ovako sam u ranama svojim, ovako sam vičan sa Bogom. Gdje sam pogriješio, reci mi Bože, kad sam zalutao sa staze tvoje, zašto me život ovako rani? Zar nisam zaslužio bar malo bolje? Dolina smrti, dolina boli, ispred mene stoji i tako se bojim, a nemam snage i nemam duše, i nemam brata ni žene svoje, a vjetar puše. A rane moje još uvijek bole, ispod ovog nema ja nemam svoje, da mogu leći, ovdje će, da mogu reći, ovdje će počinuti tijelo moje. Samo da mogu zaklopiti oči. Sakriti tugu mračnoj noći, sa rujnim vinom u snove poći. Samo da mogu, ali neću moći ove noći. Izleće.
Tražimo. Hoćemo sad. Bože, Kriste, u Tvoje ime sad smo ovdje svi, onda mi znamo da si s nama sada Ti. Bez Tebe bili bismo bijedni preslabi, za život nam snage daj. Glori, glori, aleluja, glori, glori, aleluja, glori, glori, aleluja, za život nam snage daj. Kriste, po ovoj gozbi Tvoje ljubavi, po kojoj htjede s nama uvijek ostati. Ostani s nama, blagoslovi svaki dan, za život nam snage daj. Glori, glori, aleluja, glori, glori, aleluja, glori, glori, aleluja, za život nam snage daj. Uskrsli Kriste, mi sad vjerujemo svi, da i naš uskrs mora jednom početi, al da za uskrs mora puno se trpjeti, za život nam snage daj. Glori, glori, aleluja, glori, glori, aleluja, glori, glori, aleluja, za život nam snage daj. Još bi otpjevala onu stiha Povedani Mati. Mislim, to je jako lijepa isto ovako jedna pjesma kako je mama došla u posjet kćeri i sad one dvije priče o tome kak vani ništa nije dobro i nek se vrati natrag u svoju zemlju. Hvala Tebi kaj si opet došla, kaj za mene duh si pošla put, kak da si mi Ježu sin donesla, još da mogu i popevku čut. Tam za mene nije lepe bilo, pa i kome tuđi svet bil brat, kaj je zjapom nis ga pozabila, odaj povedaj sebi štela znat. Stiha, stiha, povedaj mi mati, kak je v kraju, kak pajdaši svi, tam sme lepe živeli kak brati, v tujmu svetu tak pak nikdarni, tam sme lepe živeli kak brati, v tujmu svetu tak pak nikdarni. Tam za mene nije lepe bilo, pa i kome tuđi svet bil brat, kaj je zjapom nis ga pozabila, odaj povedaj sebi štela znat. Stiha, stiha, povedaj mi mati, nek kolekni zazvoni tvoj kaj, kaj u duši da bi mogla znati, mam bi s menom krenula nazaj, kaj u duši da bi mogla znati, s menom bi se vrnula nazaj. Stiha, stiha, povedaj mi mati. Ne, ja sam prije svega Hrvat. Pa jeste, hvala Bogu, ali mislim baš smo imali
baš u Šta Hercegovini. imamo sljedeće? Ali ja sam mislila, A neću ja čekati. Hrvat, eto. Da. A dobro, to je hrvatski. Ima jedna duga cesta koja vodi sve do raja, to je cesta mira i ljubavi. To je cesta mira i ljubavi. Ima jedno obećanje da će uvijek doći k nama. To je obećanje vjere, ufanja i ljubavi. To je obećanje vjere, ufanja i ljubavi. Kada sutra moraš poći sa križanja svoga puta, pođi putem Krista i ljubavi. Pođi putem Krista i ljubavi. Oprete, ja bih samo najavio sljedeću tribinu, Može. a prije toga bih se zahvalio svim sudionicima na predivnoj večeri, posebno vama, jer se iz vaše poezije vidi dubina života, da su sve vaše pjesme proživljene, da su žive, a to je velika stvar, ja vjerujem da i mnogi pišu ovako više apstraktno, dok vaše pjesme su životne pjesme. Evo, toliko zahvaljujem u ime kolege Mrgešića i kompletnog ovog našeg auditorija. Dobro. Evo, s ovom pjesmom završavamo. Vukovar. Nadvila se tama usred bijela dana. Vukovar ste stiskao ko jedno siroče. Pustili ga samog da privija rane, iako je heroj čami od samoće. Na kraju vremena i na kraju puta, umoran od istine što po cesti luta, napušten od svijeta koji slijepo gazi, sam s tišinom priča, tišine se plaši. Kao suho i grani opalo lišće, sakrila ga zemlja među svoje grudi, pa sad ne znaš koga više boli, natopljenu zemlju ili grad što gori. Tišina je plaha u svakome gradu, ali tišina ovdje ima svoje ime, gdje god nogom kročiš podrhtava zemlja, jer mrtve bi htjela vratiti među žive. Jutarnju je roso obavila magla, da ne gleda suze kako s grane vise, uplakane majke nariču kroz maglu, a sunce je lijedo, stid ga priđi bliže. Teški su te boli kada zemlja rađa, jer ne može ostati u njoj zakopano. Vratila bi djecu majci uplakano, pa da dvije majke žive sretne tamo. Izašlo je sunce do svojih visina, ali slabo grije ovo mjesto kletvo, jer zemlja ne želi da je zraka grije dok u svojoj utrobi svu istinu krije. Previše je bola na tom mjestu malom, a još više bole otvorene rane. Znam da žive tražiš, ali živi nisu, da bar groba imaš, da ti budu blizu. Službeno zatvoriti 1305. tribinu i reći da ima jedno mjesto u Zagrebu, u srcu grada, ovdje blizu Markove crkve, gdje udruga Kolegium Hergešić njeguje poetsku riječ i pruža nadu, pruža sjaj u oku onom svakom ko nam se pridruži. I evo, pozdravimo našeg gosta jer je večeras
napunio naša srca i svjetlom i nadom. Zahvalimo mu i gospođi Biserki Stednjaja također na krasnoj izvedbi. Ja se nadam da je ovo samo početak, jer vani pada snijeg. Mi nismo stigli reći ništa o ovom prekrasnom romanu, o jednoj divnoj perspektivi jedne hrvatske obitelji koja živi vječnost i raj već ovdje na zemlji. Pa neka snijeg bude u našim srcima, ona bjelina nevinosti i djetinjstva neka nas ponese u ovu večer. Hvala vam, dragi gosti.